Dobro jutro iz Osijeka i prije svega da se priključim svim ovim lijepim željama za sretnu novu 2015. U ime cijele osječke ekipe, dobro jutro Hrvatska. Neka vam bude puna sreće i zdravlja, dakle svim našim gledateljima, kolegama na terenu i vama u zagrebačkom studiju. Kao što znamo, najluđa noć je iza nas i ona je protekla na velikih minus 19 ovdje u Osijeku, tako da se ova trenutna minus 4 stupnja Celzijevih čine gotovo kao da bi možda mogli na sunčanje ili na kupanje na našu Kopiku, ali koliko god jak taj poriv bio, ipak ću mu nekako odoljeti. Imamo nažalost i one tužne vijesti, a to je da su dvije osobe stradale od pirotehničkih sredstava za vrijeme slavlja nove godine, riječ je o 9-godišnjem dječaku i jednoj starijoj osobi koji su nažalost morali završiti na operacionom stolu. Isto tako je jedna djevojčica u Slavonskom Brodu zadobila je ozljede od korištenja, dakle, petardi. Nadamo se da je osim toga i pokojeg pijanstva sve ostalo prošlo u lijepom ozračju. Kao što vidite, nekako je, čini se da se sve poslije toje nove godine odmara, tako se čini da se i Osijek pomalo odmara. Pretpostavljam da su svi oni koji su mogli povezati i uzeti ovaj petak slobodnim to i učinili kako bi povezali blagdane i vikend i ušli u 2015. sa malim godišnjim odmorom, možemo to tako reći. Mi se nalazimo ovdje u Čepinskoj ulici ili u ulici Svetog Leopolda Bogdana Monića. Kao što možete vidjeti i kao što ste mogli malo čas vidjeti, i ovdje se promet odvija bez poteškoća. Ovo je inače jedna od najprometnijih ulica u Osijeku, ali tek pokoji auto, što sve govori u prilog tomu da su ljudi ostali kod kuće. Ako je već tako, želimo vam da se dobro odmorite. Sutrašnji je onaj događaj koji je inače poznat za Osijek, a to je sajam antikviteta u Tvrđi. Također je otkazan, tako da slobodno možete i vikend provesti kod kuće. Mi ćemo ovom Čepinskom ulicom se zaputiti prema Čepinu, gdje ćemo se u drugom javljanju družiti sa Šokačem pjesnicima. Vidimo se tada. Upravo tako. Slavonija je uvijek, od uvijek bila poznata po svojim pjesnicima. Mi se u Čepinu družimo sa pjesnicima iz udruge Zanatlija. Vjerovali li ne, udruga broji čak 40 članova koji su se odlučili na jednu jako lijepu gestu. A o čemu je riječ? Reći će nam naš današnji gost. Dobro jutro želim gospodinu Franju Kopeckom. Gospodine Franjo, o čemu je riječ? Dobro jutro gledateljima Hrvatske televizije, dobro jutro Hrvatska. Riječ je o tome, pošto je gospođa Ružica Todorović i Snježana Josipović, oni su došli na tu ideju da mi pjesnici, to jest pučki pjesnici, da napravimo isto malo gesta, da pomognemo našoj napačenoj Slavoniji od poplave. I dogovorili smo se da ćemo prodavati knjige i taj novac što budemo dobili da ćemo pokloniti u Gunju. A knjige što budu ostale, to ćemo da vozimo, evo danas direktno ćemo sada voziti za Gunju. Danas ćete krenuti za Gunju, ovdje i vidimo knjige koje ste prikupili. Koliko je knjiga prikupljeno i gdje one idu? 205 knjiga je prikupito. To su mi slali, naši pjesnici iz dvorac Vrbanja, Rešetari, Slavonski Brod, Donji Miholjac, Valpovo, pa iz Čepina isto. Tako da smo nakupili toliko. Ja sam to prodavao u Belišću, Valpovu i Čepinu. Kako su se ljudi odazvali, jesu li kupili koju knjigu? Pa je, kupili su, eto, nakupio sam nešto novaca, što ću isto da uručim načelniku ovoga od Gunje. Gospodinu Hrvoje Lucić. Tako. Hvala vam puno na razgovoru, pričat ćemo i sa mlađim članovima udruge. Dominik, danas krećete za Gunju, kad krećete? Pa krećemo, evo sad odmah, poslije ovoga razgovora idemo u Gunju, predate knjige, lijepo je pomoć ljudima u nevolji, nikad ne znamo šta nas čeka. Knjige ćete odnesti u školu ili u knjižnicu? U školu ćemo odnesti osnovu tamo u Gunji i predati. Odlično, hvala ti. Evo, s nama je i najmlađa pjesnikinja, ako mogu tako reći. Mija, koliko godina imaš? 10. 10 godina i već se baviš pisanjem pjesama. Da. Ti si, koliko sam ja čuo, pripremila jednu pjesmu za nas i za gledatelje Dobro jutro Hrvatska, ili tako? Da. Hoćeš li izrecitirati? Može. Evo, izvoli mikrofon.
Noćna pjesmica. Kola vode, sjajne zvijezde, po nebeskom modrom krugu. Kola vode, hitro hode, da zemljicu ne probude. Zemljica je umorena, od nožica koje hode, od ručica koje rade, od srdaca koja biju. Hvala ti puno. Ostavit ću vam sa ovom pjesmicom Toliko iz Čepina.